Evo, nakon što smo predstavili sva društva čije ćemo nastupe večeras vidjeti, vrijeme je da zaplešemo. A kao što sam već spomenula ranije, ove godine imamo čak dvije skupine predstavnika Romskog resursnog centra. U stalnu prvu postavu od ove godine imamo i mlade članice Kulturnog centra Roma Baranje, koje posljednju godinu uče svoje prve plesne korake, ne bi li romsku tradiciju i kulturu sačuvali od zaborava. Budući da im je ovo prvi nastup, podržimo ih jednim velikim pljeskom i poželimo sreću. Sretno, djevojke!
pjesme i plesa pokazati članovi Dječjeg kulturno-umjetničkog društva Seljačka sloga iz Baranjskog Petrovog sela. Od 2010. godine članovi ovog kuda vježbaju plesove Slavonije i Baranje, te svoju ljubav prema pjesmi i plesu prezentiraju na brojnim manifestacijama. Plesači kuda Seljačka sloga će nam se večeras predstaviti sa plesovima Slavonije. Dobrodošli! Thank you.
kao petogodišnjak je počeo svirati violinu. Sa 7 godina je osvojio prvo mjesto na natjecanju u Novom Sadu. Sa 11 godina je osvojio drugo mjesto na međunarodnom natjecanju u Vinkovcima. On danas ima samo 13 godina, a već 8 godina svira violinu. On je Aleksandar Bajić iz Belog Manastira. Poslušajmo izvedbu ovog mladog umjetnika. Thank you.
godine naša smotra dječjeg folklora proširila izvan granica Lijepe naše, veliko nam je zadovoljstvo pozdraviti prijatelje iz Novoga Sada, Udruženje Veliko Kolo. Kako i samo ime kaže, poznati su ne samo po velikom, nego najvećem kolu koje je još 2015. godine napravilo 12.362 plesača iz 257 kudova 11 različitih zemalja. Obukli su narodne nošnje te zaplesali u 6 km dugom kolu i bilo im je sigurno lijepo. Njihovo društvo danas broji više od 600 članova, a mi ćemo večeras vidjeti kako izgleda splet igara iz Pirota u izvedbi najmlađih članova Udruženja Veliko Kolo iz Novoga Sada. Izvolite. Thank you.
Mađarsko kulturno društvo Darda je osnovano 2006. godine, a dječja skupina Picinkek započela je s radom 2012. Posljednjih 11 godina u skupini plešu djeca predškolske, osnovnoškolske i srednjoškolske dobi, a voditeljica im je Katalin Varnaj. Predstavljaju se dječjim narodnim igrama i plesovima, pa velikim pljeskom pozdravimo dječju skupinu Picinkek Mađarskog kulturnog društva iz Darde. Thank you.
društvo Ljiljan. Kud iz Drenovaca od 2007. godine njeguje običaje i tradiciju Bošnjaka u Republici Hrvatskoj. Večeras će nam se predstaviti koreografijom Egipatski orijent. A prije nastupa kratki pozdrav će vam uputiti profesor Veselović Ibrahim. Velikim pljeskom pozdravimo članove Kulturno-umjetničkog društva Ljiljan. Evo, osjećam veliku dužnost da pozdravim ovaj spektakl dječjeg folklora, drage Dardančanke i Dardančange. Dragi domaćine, pozdravljam načelnicu ovoga grada, a po najviše smo upamtili ovo par godina našega dragoga koreografa koji je na romskom čelu naš Jovica. Kad kažemo da idemo u Dardu, jel kaže kod Jovice, pa mislim imamo kudova, ali Jovica sa svojim kulturno-umjetničkim društvom je se čuo od Vardara pa do Triglava. Pozdravljam sve kudove, njihove predsjednice, predsjednice ili predsjednike. Ali mogu da kažem, bez romske muzike nema ni igre, ni veselja, ni ničega. Dobro je pokojni Isan Sakić rekao, Rom sam, a najlepši sam i najlepše igraju i pevaju. Da nije Roma, mi bi bez muzike ostali siročani. Posjetice Šabana Šaulića, kojeg sam spomenuo, i ostale soliste koji su romski solisti ove naše lijepe i u čistoj balkanskom prostoru. Ja vas sve pozdravljam, ali nas je oduševio Novi Sad, jedan pljesak za naša Jovicu i za onakav folklor sa puno performanse Novog Sada. Hvala lijepo. Još malo.
zna gdje se ovo. Zna mjesto i sad se upecano, ali zaljubio sam. I ove godine su nam došli naši dragi gosti iz Jelisavca. Njihovo društvo je osnovano davne 1967. godine s ciljem očuvanja slovačke narodne pjesme i plesa. Okuplja 100 pjevača, plesača i svirača koji prenose ne samo bogatu slovačku tradiciju, već i jelisavačke izvorne običaje. Na pozornicu nam dolaze najmlađi članovi Slovačkog kulturno-umjetničkog društva Ivan Brnjik Slovak. Pozornica je vaša. Yeah.
Češka beseda čuva tradiciju i običaje svojih predaka već više od 100 godina. Društvo čine tri plesne skupine, limena glazba, ženski pjevački zbor, instrumentalni sastav te dramska i kreativna grupa. Od 2002. godine okupljaju djecu s ciljem očuvanja češke tradicije. Stoga pogledajmo kako to izgleda u izvedbi dječje folklorne skupine Dolanka. Thank you.
Kulturno umjetničko društvo Joakim Hardy iz Petrovaca će se predstaviti rusinskim narodnim plesovima. Riječ je o kudu čije brojne sekcije okupljaju mnoštvo članova još od davne 1950. Zabilježili su brojne nastupe u Hrvatskoj i inozemstvu, a već 50 godina su suorganizatori središnje kulturne manifestacije Rusina Republike Hrvatske Petrovačko zvono. Pogledajmo zajedno kako izgledaju rusinski plesovi i velikim pljeskom pozdravimo KUD Joakim Hardy. Thank you.
Malo pomalo i evo došli smo i do posljednjeg nastupa večeras. Smotro će kao pravi domaćini i kao šećer na kraju zatvoriti članovi Romskog resursnog centra iz Darde. Oni već 21 godinu čuvaju romsku tradiciju i prenose običaje diljem Hrvatske i Europe. Skupina od 11 djevojaka i mladića iz Darde će nam pokazati kako izgledaju romski plesovi iz Baranje.
našim RRC-ovcima. A ovim nastupom stigli smo do kraja treće smotre dječjeg folklora u Dardi. U ime Romskog resursnog centra zahvaljujem donatorima općini Darda i Savjetu za nacionalne manjine Republike Hrvatske koji su nam omogućili ovu smotru. Gospodinu Nikoli Muždek je nadarovan stalku za zastave, cvjećarnici Ivano na aranžiranju pozornice, damama iz kluba žena Darđanke koje su našim najmlađim članicama sašile nošnje u svojoj šivaoni u Kulturnom centru Roma Baranje. Hvala svima koji su sudjelovali u organizaciji ove smotre. Vama koji ste ju obogatili svojom pjesmom i plesom. I vama, draga publiko, koji ste ju uveličali svojim dolaskom. Prije nego vas pozdravim, kratko ću samo prepustiti riječ domaćinu predsjedniku Romskog resursnog centra Jovici Radosavljeviću. Dobroveče, dragi ljudi. Ja vas sve srdačno pozdravljam u ime Romskog resursnog centra i u ime svoje osobno. Ja vas molim za jedan veliki aplauz za sve sudionike na našoj smotri folklora danas u Dardi. Meni je, evo, 20 godina kako radim ovaj posao, uvijek mi je nekako lakše raditi nego pričati. Srce mi je puno Darda sa muzikom i raznolikosti što jeste bogatstvo. Hvala svima ljudima koji su pomogli na bilo koji način da se ovo danas ostvari u Dardi. Daj Bože zdravlje da se vidimo i na godinu. Svako dobro svima vama želim. Hvala. Evo, hvala vam još jednom i od mene. Želim vam ugodan ostatak večeri i vidimo se na godinu na četvrtoj smotri dječjeg folklora u Dardi. Lijep pozdrav!